Odbrojavamo posljednje dane 2022. godine. Grad Mostar spreman je za svečani doček 2023. godine na otvorenom, koji će ovog puta biti upriličen ovdje na šetalištu u sklopu adventa. I ovog puta očekuje se dobra zabava uz glavnu zvijezdu večeri Željka Bebeka, a o svemu više u narednim minutama reći će nam članica organizacionog odbora Mostarskog adventa i članica organizacionog odbora svečanog dočeka 2023. godine u Mostaru, Sanela Ćorić-Mešić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu za sudjelovanje u programu BHT-a. Gospođo Ćorić-Mešić, šta nas sve očekuje 31. decembra i 1. januara ovdje na šetalištu? Pa evo, dakle, danas je već u Mostaru, dakle, još jedan lijepi dan u adventu. Prvo imamo na pozornici djecu iz dječjih vrtića koja predstavlja svoj program. Zagrijavamo se polako do nove, cijeli tjedan smo pripremili zabavni program za svakoga doista ponešto ima. Sutra na večer ćemo se zagrijati dobro uz Narodni orkestar Mostar, koji sam pripremili dosta obiman i raznolik program za ljubitelje narodne glazbe. I iza toga imamo još dvije večeri, dakle, rock, pop, i tim nekim finim zvucima ćemo se pripremiti do subote. Krećemo u podne dječjom novom godinom, bogat program, očekujemo puno djece da dođe, imat ćemo Djeda Mraza, pozorište Lutaka Mostar će izvesti svoju predstavu sa Djedom Mrazom, dijelit ćemo i poklone, a tu će nam biti djeca iz dječjeg doma Mostar, kao i dječji hor Pavaroti, imat ćemo i mađončara Stefana, a program će voditi naša glumica Fatima Kazazić-Obad. U večernjim satima doček će krenuti oko 9 sati, ćemo se zagrijavati sa grupom Gabriel uz dobro poznate hitove, negdje do 11 sati kada nastupa Željko Bebek. Sve vremenski hitovi, naš znači Robert Plant, evo, vjerujem da ćemo svi uživati, da će biti zabavno. Bebek je doista oduševljen što nastupa u Mostaru i to ne krije, dakle ističe u svim intervjuima da nam priprema doista dobar program. Biće zabave, vjerujemo i vrijeme da će biti dobro. Vidimo da je booking hotela u Mostaru jako dobar, očekujemo dosta veliku posjetu turista i evo, kaže, u Mostaru je, obećavamo zabavu dobru i spektakularan ulazak u 2023. imat ćemo dobar vatromet, a veselit ćemo se i sutra, pripremili smo i after party. Na after partyu će nastupiti grupa Twist uz hitove 80. i 90. a iza njih Adi Šoša, dakle, jedna zvijezda uspon iz Mostara, jako omiljen. Tako da evo, Mostaru, dakle, i prvog ćemo se dosta dobro zabavljati i dostojno ući u 2023. Vrijeme nas je prošle godine poslužilo, kako sada stvari stoje, ako ćemo suditi prema današnjem vremenu, očekuje nas lijepo vrijeme, osluškujete li, šta kažu meteorolozi? Pa osluškujemo, ali evo, iz iskustva prethodnih godina, dakle, ovim dobrim raspoloženjem i zapovom prethodnih dana mi otjeramo i najavljene oblake koji su bili stvarno, loše su nam prognoze pratili od početka, međutim nismo imali problema sa kišom, nadam se da će tako biti i za doček, evo, svima nam odgovaralo da vrijeme bude suho, vjerujemo da će tako i biti. Otprilike prošle godine na svečanom dočeku prisustvovalo oko 10.000 posjetilaca, možemo li nešto slično očekivati i ovog puta? Pa vjerujem da će premašiti te brojke. 15.000 vjerujem da će biti sigurno za doček u Mostaru. Što kažu vlasnici pansiona i hotela, jesu li rasprodani smještajni kapaciteti? Pa evo, dakle, turistička zajednica gradska još uvijek nije formirana. Županijska turistička zajednica začudo nije, dakle, s nama u projektu ove godine. Ali evo, grad se trudi, iako do sada nije imao neku, ni korist neku od turizma, niti ingerencije u toj oblasti. Dakle, trudimo se osigurati doista zabavan program i puno sadržaja da bi ljudi koji žive od turizma u Mostaru, a njih je doista puno, dakle, da bi pomogli privući što više gostiju. Grad Mostar doista puno radi u oblasti turizma, očekujemo i formiranje turističke zajednice u sljedećoj godini, tako da će to doista biti na jednoj većoj razini, puno nego što je bilo prošle godine. I sam projekt Adventa, dakle, spada u to. Mi smo ove godine, dakle, uradili i nove kućice koje možete vidjeti ovdje preko puta, dakle, to je uradila arhitektica Senada Demirović-Habibija i napravila nacrt. To je naš autohtoni proizvod. Mi planiramo, dakle, ove modularne kućice koristiti za jako puno sadržaja, manifestacija koje su, dakle, i turističke prije svega i koje će se, dakle, koristiti tijekom ljeta za manifestacije koje ćemo pripremati u suradnji, naravno, sa turističkom zajednicom grada koja će se formirati u sljedećoj godini. I ovog puta i najmlađe posjetioce očekuje bogat program novogodišnji. Jeste. Evo, dakle, svaki dan u podne na pozornici imamo dječje programe. Predstavili su nam se mostarske škole, vrtići sa svojim programima. Imali smo Lutkarsko kazalište Mostar. Od sutra imamo svaki dan Djeda Mraza.
u adventu. Imamo različite animacije za djecu tipa face painting, klizalište i tu također. A dječja Nova godina je tradicionalno, dakle jako posjećena u Mostaru u podne 31.12. Evo kažem, bit će zabavno uz cijeli taj program koji smo pripremili, a koji vodi Fatima Kazazić. Od onog trenutka kada je zapaljena prva adventska svijeća pa do danas, jeste li zadovoljni koliko je bilo interesovanja za advent i kako sve to izgleda ovog puta? Pa jesmo, evo definitivno ove godine stvarno Mostar brandira ovu manifestaciju kao glavnu zimsku manifestaciju u gradu koja je prije svega za građane Mostara, ali je turističkog tipa, dakle napravljena s ciljem da privuče što više posjetitelja u grad Mostar. Mi smo dakle 27.11. obilježili prvu nedjelju adventa koncertom u Kosači koji je bio jako dobro posjećen. Sestra Husar su nastupili i bila je jedna jako lijepa večer. Iza toga kućice su počele s radom 4.12. i sami natječaj za zakup kućica je bio jako uspješan. Preko 120 ljudi se javilo dakle, za zakup kućica, kojih je 34 ove godine. To je dakle najviše do sada. Ljudi u kućicama su jako zadovoljni, sponzori također, dakle to su naši osnovni partneri, dakle u ovom projektu, sponzori adventa i zakupci kućica. Mislim evo da smo stvorili jednu sinergiju, da su svi zadovoljni, a najviše znači građani Mostara i naši gosti. I svaku večer od 15. od kako su krenuli zabavni programi je doista puno, dakle svi koncerti su jako posjećeni i glazbenici koji nastupaju također su se već prijavili za sljedeću godinu da ponovo budu s nama i evo da se veselimo u ovom razdoblju godine kada se nekako podlače računi za prethodnu godinu i kada idemo sa dobrim nekim željama u sljedeću godinu nadajući se da ćemo ove neke ružne stvari ostaviti iza nas. Još vas za kraj pitati, vezano za taj sigurnosni aspekt svečanog dočeka, pretpostavljam da već uveliko postoji komunikacija i saradnja sa MUP-om Hercegovačko-neretvanskog kantona, što je u ostalom bio slučaj prošle godine. Naravno, dakle uvijek su to mjere predostrožnosti. Mjesecima prije nego prije početka ovakve manifestacije imamo sastanke sa policijom, dakle sve se radi u dogovoru. Uvijek, ali evo svih ovih prethodnih godina je bilo tako pa će biti tako i ove, vjerujem. Naša policija je za novu godinu ovdje i dijeli čokoladice djeci, prolaznicima, nije bilo drugoga posla nikakvog, vjerujemo da će tako biti i ove godine, ali dakle, naravno da će tu biti specijalna policija, dakle i sve ono što treba da bi bili sigurni, da ćemo sigurno i lijepo ući u sljedeću godinu bez ikakvih incidenata i problema kao što je bilo svih prethodnih godina. I mi se iskreno nadamo da će tako biti. Hvala vam za izdvojeno vrijeme koje ste posvetili našim gledavcima. Hvala vama. Gošća emisije BH Tjedan uživo bila je Sanela Ćorić-Mešić, članica organizacionog odbora Mostarskog adventa. Toliko iz Mostara za danas.